Svaki pisani dokument, slika ili zvučni zapis jedinstveno je svjedočanstvo vremena, događaja i djelovanja institucija i pojedinaca čijim je radom nastao. Potreba za zaštitom zapisa vrijednih trajnoga čuvanja dovela je do nastanka arhivskih ustanova specijaliziranih za prikupljanje, obradu, čuvanje i korištenje arhivskog gradiva, slike i memorije društava koja su ih stvorila. Središnja arhivska ustanova u Republici Hrvatskoj je Hrvatski državni arhiv u Zagrebu. Sjedište arhiva nalazi se u prepoznatljivoj secesijskoj zgradi na Marulićevom trgu, koja je mnogima poznata i kao stara zgrada nacionalne i sveučilišne knjižnice. Manje je međutim poznato da je ta zgrada dobrim dijelom namjenski građena i kao zgrada arhiva, koji se u njoj nalazi od njenog završetka 1913. godine. Nakon višegodišnjih priprema i obilazaka europskih središta, zagrebački arhitekt Rudolf Lubinski izradio je projekt ove nove zgrade sveučilišne knjižnice i Hrvatskog državnog arhiva, tada Kraljevskog arhiva. I pri izradi tog projekta pomogli su mu tadašnji arhivisti Kraljevskog arhiva, Ivan Bojničić i Emilij Lašovski. Inicijativa za izgradnju zgrade došla je od same zemaljske vlade i osobno od tadašnjeg bana Tomašića, koji je kao pravnik i povjesničar i arhivist u ostalom bio i sam zainteresiran da arhiv bude smješten u primjerenim uvjetima. Tako da je nakon dvogodišnje izgradnje arhiv otvoren u jesen 1913. kada je i građa sa Gornjeg grada premještena u nova spremišta ovdje u istočnom dijelu ove palače. Nakon 80 godina arhiv je 1996. nakon iseljenja sveučilišne knjižnice dobio na korištenje čitavu zgradu na Marulićevom trgu. Međutim, kroz čitavo to razdoblje zgrada nije bila nikad temeljito obnavljana ni popravljana, tako da su nakon iseljenja knjižnice započeli opsežni i veliki radovi na restauraciji i na obnovi. Obnovljena su spremišta arhivskog gradiva. Sve krovne plohe, potkrovlja i krovište velike čitaonice, prostori velike čitaonice, prostorija kataloga i izdavanja knjiga, teatrija, reprezentativni stubišni prostori. Uređene su uredske prostorije u prizemlju i na katu. Adaptirane su nekadašnje tehničke prostorije u podrumu za potrebe središnjeg fotolaboratorija i središnjeg laboratorija za konzervaciju i restauraciju, te mnogi drugi zahvati. Osamostaljenje Republike Hrvatske i 1991. godina bila je presudna i za naš arhiv, koji zapravo od tada preuzima sve one uloge državnog arhiva, kako je to slučaj i u drugim europskim zemljama. Tako da danas u ovom arhivu skrbimo za oko 25.000 dužnih metara arhivskog gradiva, koje nije smješteno samo u ovoj zgradi. Arhiv raspolaže i spremišnim prostorom u Kerestincu, u Januševcu, a njegov odjel kinoteke nalazi se u Savskoj ulici, a tu je i depozit Zagrebačke nadbiskupije na Kaptolu. Raznovrsnost djelatnosti arhiva odražava njegova organizacijska struktura, koju danas čine Odjel za zaštitu i obradu arhivskog gradiva, Odjel za informacije i komunikaciju,
Odjel za informatičke tehnologije, odjel općih i računovodstvenih poslova, Središnji laboratorij za konzervaciju i restauraciju, Središnji fotolaboratorij, Hrvatski filmski arhiv i depozit Zagrebačke nadbiskupije. Odjel za zaštitu i obradu arhivskog gradiva je najstariji i još uvijek najvažniji odjel u arhivu koji obavlja temeljnu djelatnost. Začetke ove djelatnosti nalazimo već u 17. stoljeću i odluci sabora temeljem koje je zemaljski blagajnik i bilježnik Ivan Zakmardi dao izraditi škrinju povlastica kraljevine, kao i u kasnim saborskim uputstvima iz 18. stoljeća o sređivanju, popisivanju, čuvanju i izlučivanju gradiva. Kad govorimo o arhivskom fondu, uglavnom riječ je zapravo o jednoj cjelini koja je nastala radom nekog stvaratelja. Tako da možemo gotovo govoriti o tome da je jedan fond odgovara otprilike jednoj ustanovi. S druge strane su arhivske zbirke koje ne nastaju, naravno, nužno radom, zapravo najčešće ne nastaju radom jednog stvaratelja, nego nastaju bilo prikupljanjem iz različitih izvora gradiva, bilo po vrsti dokumentacije, bilo po nekakvom sadržajnom načelu, tematskom dakle načelu. Odjel čuva oko 2000 arhivskih fondova i zbirki, odnosno oko 20 km gradiva. Najstarije gradivo potiče iz 10. stoljeća, a čuva se gradivo do danas. Djelomično je gradivo odjela podijeljeno na odsjeke, kojih je ukupno 7 unutar odjela, prema nekakvim vremenskim razdobljima, a djelomično prema nekakvoj specifičnoj vrsti gradiva koje je određeni odsjek čuva. Posebnu vrijednost imaju fondovi koji održavaju kontinuitet hrvatske državnosti od Sabora, Kraljevine, Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, Bana, Protonotara, zatim i prve hrvatske vlade, Hrvatskog kraljevskog vijeća. Za gradivo, posebice iz 20. stoljeća, a naročito nakon Drugog svjetskog rata, arhiv prima godišnje preko 1000 zahtjeva koje, dakle, u skladu sa mogućnostima rješavaju djelatnici ovoga odjela. Arhivisti i arhivski tehničari odjela za zaštitu i obradu arhivskog gradiva nastoje kroz ovu svoju djelatnost učiniti gradivo, dakle, što dostupnijim javnosti. To, dakle, ne čine samo kroz klasična obavijesna pomagala, nego, kao što sam i ranije spomenula, i kroz pomoć zapravo dostignuća suvremene tehnologije, kao što je Arhinet, dakle, kroz aplikaciju Arhinet, također i pripremom gradiva za digitalizaciju u našem središnjem fotolaboratoriju. Iako bih ja usudila se na kraju naglasiti da zapravo, bez obzira na mogućnosti suvremene tehnologije koju koristimo, zapravo mislim da te mogućnosti ne bi značile mnogo bez tog truda zapravo koji ulažu arhivisti upravo ovog odjela. Godine 1914. Zagrebačka nadbiskupija sklopila je ugovor sa zemaljskom vladom o pohrani arhiva prvostolnog kaptola zagrebačkog u tadašnji Kraljevski zemaljski arhiv. Naime, tada je prvostolni kaptol došao u nepriliku jer je izgubio jednu prostoriju, jednu zgradu ispred prvostolnice i nije imao više mogućnosti adekvatno brinuti se za svoje knjižno i arhivsko gradivo. Tada je sklopljen sporazum sa zemaljskom vladom i knjižno gradivo, dakle današnja Metropolitanska knjižnica, i arhivsko gradivo, ovo koje mi čuvamo, jest pohranjeno kod Hrvatskog državnog arhiva. Ovaj nadbiskupijski arhiv čuva gradivo tajničkog ureda zagrebačkih nadbiskupa, počevši od nadbiskupa Aleksandra Lagovića, Jurija Haulika, pa do današnjeg nadbiskupa. Najstariji spis ovoga arhiva je takozvana Felicijanova povelja iz 1134. godine,
kojim se dokazuje pripadnost nekog zemljišta Zagrebačkom nadbiskupu od samog osnutka Zagrebačke nadbiskupije koja je osnovana 1094. godine. A najstarija knjiga ovog arhiva, rukopisna knjiga, je statut prvostolnog kaptola koji je sastavljen 1334. godine. Taj statut je i objavljen i on odražava jednu visoku kulturnu, znanstvenu i drugu ulogu tadašnjega kaptola u okviru, recimo, srednjoevropskih kaptola općenito u crkvi u Evropi. Odjel za komunikaciju i informacije Hrvatskog državnog arhiva je jedan od novo utemeljenih odjela i kao takav formalno ne postoji dugo. Međutim, odsjeci koji djeluju u sklopu tog odjela neki postoje od samog početka arhiva. U sklopu ovog odjela djeluje, evo, oni koji su od najranije tu, korisnička služba sa čitaonicom koji se brinu oko izdavanja gradiva na korištenje. Onda je tu knjižnica Hrvatskog državnog arhiva. Ona danas broji oko 400.000 svezaka. Onda također jedan od odjela koji tradicionalno već je dugo tu, a to je odsjek za vanjsku službu, odnosno odsjek za nadzor nad pismohranama. Odsjek za informatičku podršku, znači naši informatičari podržavaju cijelu informatičku mrežu Hrvatskog državnog arhiva, sve odjele. Od nekoliko računala je to naraslo do 20 poslužitelja i više od 200 računala, nekoliko sustava za pohranu, znači danas je to jedan stvarno kompleksni odsjek. Arhiv ima vrlo bogatu izdavačku djelatnost, od početaka, od 1899. izlaženje časopisa Arhivskog vjesnika do danas, stotine publikacija raznorodnih i monografija i časopisa. Ove godine su prvi put izdani i elektronička izdanja. Pregled, vodič Hrvatskog državnog arhiva, započeli smo sa izdavanjem gradiva online na CD mediju i online kroz naš sustav. Ono što treba, evo, istaknuti u zadnje dvije godine, što je razvijeno od strane Hrvatskog državnog arhiva, poglavito kroz tu službu, je razvoj nacionalnog arhivskog informacijskog sustava Arhinet. Zahvaljujući ubrzanom razvoju, Arhinet je postao osnovni alat za obradu, predstavljanje i pristup arhivskom gradivu, ne samo u državnim arhivima, nego i kod drugih imatelja arhivskog gradiva. Korisnicima arhiva i javnosti općenito, putem Arhineta je po prvi put omogućeno da na jednom mjestu pretražuju i nađu podatke o cjelokupnoj hrvatskoj arhivskoj baštini. Povijest knjižnice je dio povijesti samog arhiva, jer prvi podaci o ovoj specijalnoj knjižnici datiraju oko polovice 19. stoljeća. Nalazimo se u korisničkoj službi gdje se korisnici prijavljuju za rad u čitaonici i gdje im mi pokazujemo koja je procedura koju moraju proći. Od, dakle, registracije njihove i do uputa kako će istraživati, kako će doći do onoga što njih konkretno zanima. Svake godine krug naših korisnika sve više se širi zbog bogatstva naše građe koju držimo. U prvom redu se ipak najviše još uvijek koristi izvorno arhivsko gradivo na papiru, na mikrofilmu, ali i drugi formati kao što su karte, mape, katastar i slično. Razmjenom, izdvajanjem iz arhivskih fondova, poklonom ili otkupom knjižnica Hrvatskog državnog arhiva je došla u posjed bogatih zbirki knjiga i časopisa. Tako da danas broji više od 190.000 svezaka, među kojima treba posebno izdvojiti zbirku dijela iz hrvatske povijesti. Zbog svoje osjetljivosti na vlagu, temperaturu i razne biološke rizike, arhivsko gradivo vrlo često dolazi u Hrvatski državni arhiv u stanju manje ili veće oštećenosti. Zbog toga je 1954. utemeljen Laboratorij za konzervaciju i restauraciju Hrvatskog državnog arhiva u Zagrebu, kao središnji laboratorij za restauriranje arhivskog gradiva na području Hrvatske.
Središnji laboratorij za konzervaciju i restauraciju ne konzervira i restaurira samo gradivo Hrvatskog državnog arhiva, nego i drugih vlasnika, odnosno imatelja u Republici Hrvatskoj. Dakle, svu pisanu baštinu koja se nalazi i u nekim knjižnicama, odnosno muzejima i kod vjerskih organizacija, samostanskim arhivima, samostanskim knjižnicama i slično. Laboratorij je specijaliziran za konzerviranje i restauriranje pisane baštine na papiru, koži i pergameni. Ovdje se restauriraju pojedinačni dokumenti, rukopisne i iluminirane knjige na papiru i pergameni, zatim novine, globusi, zemljopisne karte. Nakon useljenja u ovaj prostor na Marulićevom trgu 2001. godine, u okviru laboratorija opremljen je i poseban kemijsko-mikrobiološki laboratorij koji se bavi istraživanjima i ispitivanjima koja su neophodna u svakodnevnom radu konzervatora-restauratora. Svo gradivo, posebno knjige, koje se ovdje restauriraju, nakon restauriranja se i uvezuju. Laboratorij surađuje i sa drugim odjelima Hrvatskog državnog arhiva, a posebno bih istaknula i suradnju koju imamo s našim središnjim fotolaboratorijem, jer je ponekad gradivo toliko teško oštećeno da ga je nemoguće snimiti bez prethodnog restauriranja. Razvojem novih vrsta medija, fotografije i filma, audio, video i digitalnih zapisa, te njihovim etabliranjem tijekom 20. stoljeća, arhiv se našao pred novim izazovima. Aparati koje vidite su prvi fotografski aparati nabavljeni 1941. godine kada je i laboratorij započeo s radom. Drugi ključni moment jest obnova tog istog laboratorija 1958. godine, koja je trajala do 1964. godine, kada se započelo sa sustavnim snimanjem arhivskog gradiva. Preuzimanje kompletne bivše agencije za fotodokumentaciju, do kojeg je došlo 1993. godine, je značajno i zbog toga jer smo zajedno sa agencijom preuzeli i stručne djelatnike kao i fototeku. Od tog trenutka se u središnjem fotolaboratoriju pridružila fototeka i mikroteka Hrvatskog državnog arhiva koje danas djeluje kao odsjek središnjeg fotolaboratorija. U njegovoj se mikroteci danas nalazi više od 8 milijuna snimaka matičnih knjiga, glagoljskih spisa, zemljovida i drugog arhivskog gradiva, dok fototeka sadrži preko 750 tisuća fotografija. Pojavom digitalnih medija i tehnika digitalizacije, arhiv sustavno nabavlja suvremenu opremu te pruža usluge digitalizacije i pohrane arhivskog gradiva i suvremene dokumentacije. Ono što je bitno za digitalne tehnologije koje koristimo u snimanju arhivskog gradiva jest da ona omogućuje vrlo visoku produkciju i da je izuzetno bitno označavanje i opisivanje onoga što mi snimamo, kao i izrada programa i pretraživača koji omogućuju pristup tom gradivu. Svi ti poslovi koje mi obavljamo i te ogromne količine gradiva kojeg posjedujemo
zahtijevaju veliki angažman ljudi koji rade na tim poslovima i njihovo stalno praćenje napredovanja struke i promjena tehnologije. godine. U sklopu Hrvatskog državnog arhiva osniva se Hrvatska kinoteka kao nacionalni filmski arhiv sa zadatkom sustavnog prikupljanja, pohrane i restauracije domaće filmske produkcije. Započeli smo u jednoj praznoj sobi u ovoj zgradi i temeljna funkcija prema zakonu bila je prikupljanje hrvatske filmske baštine, čuvanje, zaštita i restauracija. Kad govorimo o filmskom gradivu koji čini najveći dio zbirke Hrvatske kinoteke, onda ne mislimo samo na filmske kopije koje publika gleda u kinu, nego mislimo i na izvorne materijale koji se također čuvaju u našim spremištima. Od samog osnutka kinoteke, znači od 79. godine, stvorene su zbirke domaćeg filma, stranog filma, posebne manje zbirke u kojima se čuva građa Svjetskog festivala animiranog filma, posebna je zbirka studentskih filmova, ali isto tako se paralelno prikuplja i popratno filmsko gradivo, što uključuje scenarije, knjige snimanja, fotografije, znači vezane uz film. Kao ilustracija za veličinu i vrijednost zbirke popratnog gradiva možemo navesti da se recimo fotodokumentacija za domaći film sastoji od više od 30.000 fotografija. Da je u zbirci stranog filma pohranjeno preko 70.000 plakata stranog filma, što su strahovito velike brojke, a ono što je možda najznačajnije je da recimo u zbirci plakata domaćeg filma su zastupljeni gotovo svi filmovi koji su proizvedeni od 1941. godine do danas. Svo pohranjeno filmsko i audiovizualno gradivo dostupno je na korištenje u znanstveno-istraživačke obrazovne svrhe, što znači da svatko tko želi iz bilo kojeg tog razloga pogledati bilo koju vrstu gradiva, to može napraviti kod nas u kinoteci. Moramo reći da je zapravo de facto naša biblioteka nastajala stihijski. Dr. Ante Petrlić, dr. Turković, Petar Krelja, mnogi naši prijatelji, kolege su donosili svoje knjige koje im više nisu bile zanimljive, časopise koje su redovito primali. Otkupljivali smo sustavno knjige koje su prevođene, izlazene, strane knjige. Mi sad zaista imamo jednu izuzetno vrijednu biblioteku koja je ono ekskluzivno posvećena kinematografskom mediju. Kad zbrojimo sve pozitive, negative, kompletna zbirka filmskog gradiva čini ovaj čas negdje oko 26 miliona metara filmske vrpce. Kad uzmemo u obzir da smo krenuli 79. sa jednom rolom filma, onda mislim da smo napravili u ovih 30 godina jedan pristojan posao, jer trenutno kinoteka, odnosno Hrvatski filmski arhiv, spada u srednje velike evropske arhive. Hrvatska kinoteka od 95. godine provodi program restauracije nacionalne filmske zbirke koji uključuje izradu zamjenskih izvornih materijala, ali isto tako i sigurnosnih kopija. Moramo biti izuzetno zahvalni Ministarstvu kulture koje je od 95. prihvatilo projekt i do danas mi restauriramo negdje između 8, 9, 10 dugometražnih igranih filmova, oko 20 dokumentarnih i 10 do 15 animiranih filmova godišnje. Dakle, mi smo u zadnjih 12-13 godina restaurirali oko 100 dugometražnih igranih filmova. Za arhiv i njegov budući razvoj mogli bismo reći osobito su važna tri područja. Jedno od tih područja svakako je obrazovanje. I to ne samo obrazovanje arhivista, nego obrazovanje i svih onih drugih koji sudjeluju u upravljanju dokumentacijom prije nego što ona dođe u arhiv.
Iz tog razloga dosta je važno da razvijamo različite programe stručnog usavršavanja, počevši od kratkih tematskih tečajeva pa do nešto širih programa osposobljavanja arhivista i spisovoditelja. Druga važna stvar za arhiv je svakako osigurati prostor i uvjete za preuzimanje i pohranu dokumentacije koju arhiv po zakonu treba preuzeti. Prije nekoliko godina smo od države zalaganje Ministarstva kulture dobili novi prostor u Kerestincu. Tu smo već smjestili nešto dokumentacije i tu planiramo izgradnju novog suvremenog objekta u kojem ćemo, nadamo se, moći smjestiti dokumentaciju koju ćemo trebati preuzeti u sljedećih 20 do 30 godina. Treća važna stvar za arhiv, ne samo u budućnosti nego i danas, jest razvoj njegovih usluga. Tradicionalno se arhivi povezuju sa istraživačima kao što su povjesničari ili amaterski istraživači obiteljske tradicije. Arhivi se danas nastoje sve više otvoriti prema javnosti i razviti nove usluge koje će biti ciljane prema različitim kategorijama korisnika. Uz bogatu izdavačku djelatnost i suradnju na brojnim znanstveno-istraživačkim projektima, arhiv s ustanovama u kulturi surađuje na pripremi izložbi i organizaciji stručnih skupova u svrhu popularizacije zaštite kulturne baštine. A zgrada na Marulićevom trgu mjesto je događanja brojnih kulturnih i društvenih manifestacija. Arhivi su bili prve institucije koje su koristile u svom radu u širem smislu informacijske tehnologije i danas je zapravo opravdano pitanje što arhivima donose te nove tehnologije i kakva je budućnost arhiva u tom novom digitalnom okruženju. To je dakako teško i pretpostavljati i predviđati, međutim svakako nas može utješiti to da je sam koncept arhiva na neki način vječan, ja? Jer uvijek će postojati informacije, one će se uvijek na neki način čuvati i koristiti, barem dok postoji neki oblik civilizacije ili neki razvijeni oblik društva. Tako da mislim da problema za budućnost arhiva nema.